Dobrodošli natrag u 3PA Trading. U proteklih nekoliko dana pronašao sam potpuno novi indikator prikaza trgovanja koji je u osnovi poboljšana verzija tradicionalnog stohastičkog indikatora RSI. U ovom videu ćemo istražiti što je ovaj indikator i kako funkcionira. Također ćemo ga kombinirati s drugim tehničkim indikatorima kako bismo stvorili super profitabilnu strategiju trgovanja. Dakle, bez gubljenja vremena, otvorimo grafikon prikaza trgovanja. Dakle, ovako će izgledati naš grafikon kada završimo s postavljanjem indikatora. Koristit ću Bitcoin grafikon na vremenskom okviru od 15 minuta da objasnim ovu strategiju. Sada ću brzo ukloniti ove indikatore s grafikona, tako da mogu detaljno objasniti svaku mršavost od početka. Dakle, da bismo dodali naš prvi i glavni pokazatelj strategije na grafikon, kliknut ćemo karticu indikatora. Indikator o kojem govorimo zove se stohastički indeks zamaha ili SMI. Pa ćemo odabrati ovaj koji je stvorio ovaj korisnik. Nakon dodavanja ovog indikatora na naš grafikon, ovdje će se pojaviti ova tamna linija koja nije vidljiva zbog tamnog načina rada u prikazu trgovanja, pa pristupimo postavkama. Promijenit ćemo njegovu boju u bijelu. Također ćemo onemogućiti neke od ovih opcija, koje nećemo koristiti u našoj strategiji. Obavezno slijedite ove postavke kako biste mogli slijediti strategiju koju ću s lakoćom objasniti. SMI je varijacija tradicionalnog stohastičkog oscilatora, mjeri gdje je trenutna cijena zatvaranja u odnosu na sredinu nedavnog raspona trgovanja s ciljem identificiranja momentalnih promjena cijene. Kao i kod mnogih oscilatora, trgovcima pruža uvid u potencijalne uvjete prekupljenosti ili preprodanosti na tržištu. Sada se ovaj pokazatelj sastoji od vrlo malo komponenti, prođimo ih vrlo brzo. Ova bijela linija ovdje se zove stohastički oscilator. Njegova glavna svrha je identificirati položaj trenutne cijene u odnosu na nedavni raspon trgovanja. Sljedeća je ova crvena linija upravo ovdje. To je u osnovi eksponencijalni pomični prosjek ili EMA uspoređujući EMA sa stohastičkim oscilatorom. Ovaj indikator može odrediti početak zamaha kupnje ili prodaje na temelju križanja dviju linija. Sljedeće imamo zelena i crvena pozadinska polja. Usput, ako vam se ne da sami analizirati cijene, možete se pridružiti mojoj besplatnoj Telegram grupi. Ovdje svakodnevno dijelim pozicije za kupovinu i prodaju koje otvorim. Link je u opisu ispod ovog videa. Zeleno polje na dnu predstavlja preprodano tržišno stanje. Stvara se kad god stohastički oscilator padne ispod ove plave linije na dnu. S druge strane, crvena polja na vrhu predstavljaju tržišne uvjete prekupljenosti. I oni se formiraju kad god stohastički oscilator prijeđe iznad ove plave linije. Što su zapravo ove plave linije? Ove plave linije su u osnovi gornji i donji pojas i predstavljaju gornju i donju granicu najnovijeg raspona cijena. Gornja linija nalazi se na razini 40 ove indikatorske ljestvice. Dok se donja linija nalazi na razini od -40 ove indikatorske ljestvice, i kao što je ranije spomenuto, koriste se za označavanje razina prekupljenosti i preprodanosti na tržištu. Sada kada znamo od čega se ovaj indikator sastoji, pogledajmo kako ovaj indikator radi. Zaista je jednostavno, u bikovskom trendu kad god bijela linija stohastičkog oscilatora ide ispod donjeg pojasa, to ukazuje na slabljenje prethodno postojećeg bikovskog zamaha, što također znači da je tržište u povlačenju. I trgovci bi trebali obratiti pozornost na to, jer predstavljaju područja potencijalnih trgovinskih ulazaka. S druge strane, u medvjeđem trendu kad god stohastički oscilator prijeđe iznad gornjeg pojasa, to ukazuje na slabljenje prethodnog medvjeđeg zamaha i također je pokazatelj povlačenja tržišta. A ove vrste povlačenja predstavljaju područja potencijalnih trgovinskih ulazaka. Sada da vidimo kako možemo koristiti ovaj indikator za trgovanje. U bikovskom trendu, na primjer, čekat ćemo da ovaj stohastički oscilator padne ispod donjeg pojasa, to ukazuje na povlačenje u bikovskom trendu. Nakon što imamo povlačenje, želimo da se stohastički oscilator vrati iznad donjeg pojasa i prijeđe iznad ovog crvenog EMA. Ovo križanje označava kraj povlačenja i početak bikovskog trenda. I ovdje ćemo ući u našu trgovinu. A za prodajnu trgovinu bit će suprotno. Dakle, u trendu prodaje čekat ćemo da stohastički oscilator prijeđe iznad gornjeg pojasa,
to ukazuje na povlačenje u trendu pada. Nakon što postignemo povlačenje, želimo da se stohastički oscilator vrati ispod gornjeg pojasa i prijeđe ispod ovog crvenog EMA. I tu ćemo ući u našu trgovinu. Sada je pitanje kako se uvjeriti da je tržište u bikovskom ili medvjeđem trendu. Zato ćemo dodati još jedan indikator. Dakle, ponovno ćemo kliknuti na karticu indikatora i potražit ćemo EMA Trend Cloud i dodati ovaj koji je stvorio R. Westbrook. Pristupimo ploči postavki na kartici unosa. I promijenite duljinu brzog EMA na 50. A zatim promijenite duljinu sporog EMA na 200. Nakon toga ćemo prijeći na karticu stilova i poništiti potvrdne okvire brzi EMA i spori EMA. Prođimo sada kroz potpuna pravila za ulazak u trgovinu kupnje i prodaje pomoću ove strategije. Ako se pitate na kojoj burzi trgujem Bitcoinom i drugim kriptovalutama, možete pritisnuti poveznicu ispod ovog videa i pogledati Bybit. Na ovoj platformi možete jednostavno položiti depozit sa svog bankovnog računa i trgovati s više od 150 kriptovaluta. Možete koristiti polugu do 100 puta dok trgujete kako biste još brže ostvarili profit. Osim toga, možete koristiti raspored s 4 cijene kako biste istovremeno pratili više kriptovaluta. Ako i vi želite trgovati na ovoj burzi, posjetite Bit putem poveznice ispod ovog videa jer ćete putem veze dobiti bonus na depozit do $30,033. Dakle, da bi kupovna trgovina bila važeća, prije svega želimo da tržište bude u bikovskom trendu. I da to potvrdimo, samo se uvjeravamo da je EMA trend oblak obojen zeleno. I cijena se trguje iznad nje. Drugo, želimo da se dogodi povlačenje unutar ovog bikovskog trenda, kako bismo potvrdili da ćemo obratiti pozornost na indikator indeksa stohastičkog zamaha. Pričekat ćemo da stohastički oscilator padne ispod donjeg pojasa indeksa stohastičkog zamaha ovako, to ukazuje da je tržište u povlačenju. Tijekom povlačenja, cijena bi trebala dotaknuti EMA Trend Cloud bez probijanja i zatvaranja ispod njega. Ako se povlačenje samo dogodi, a cijena ne dodirne EMA, preskočit ćemo trgovinu. Nakon tog povlačenja želimo da stohastički oscilator prijeđe iznad ovog crvenog EMA i to križanje bi se trebalo dogoditi iznad ovog donjeg pojasa. Ako se križanje dogodi ispod pojasa, ta postavka postaje nevažeća. Posljednje, ali ne i najmanje važno, želimo da crossover svijeća bude bikovska ili zelena svijeća kao što je upravo ovdje. Stoga ćemo ovdje otvoriti poziciju za kupnju. Zaustavljanje gubitka bit će postavljeno ispod posljednje niske razine ljuljačke. A za cilj preuzimanja profita postavit ćemo ga na 2,5 puta. Nadam se da sam dovoljno dobro objasnio uvjete. Ovo su još 3 pozicije koje sam otvorio koristeći ovu strategiju i sve su bile profitabilne. Prođimo sada kroz pravila za ulazak u prodajnu trgovinu pomoću ove strategije. Ako ne želite sami analizirati cijene, možete se pridružiti mojoj Telegram grupi kako biste dobili besplatne signale za kupnju i prodaju. Link je u opisu ispod ovog videa. Za trgovinu na prodaju samo ćemo poništiti sve uvjete. Dakle, prije svega želimo da tržište bude u medvjeđem trendu i da potvrdimo da se samo uvjeravamo da oblak EMA trend bude obojen crveno. I cijena se trguje ispod nje. Zatim želimo da se dogodi povlačenje unutar ovog medvjeđeg trenda i da potvrdimo da ćemo obratiti pozornost na indeks stohastičkog zamaha. Čekat ćemo da stohastički oscilator prijeđe iznad gornjeg pojasa. To ukazuje da je tržište u povlačenju. Onda nakon toga, tijekom povlačenja cijena bi trebala dotaknuti EMA Trend Cloud bez probijanja i zatvaranja iznad njega. Nakon povlačenja želimo da stohastički oscilator prijeđe ispod ovog crvenog EMA i križanje bi se trebalo dogoditi ispod ovog gornjeg pojasa. Ako se križanje dogodi iznad pojasa, ta postavka postaje nevažeća. I na kraju, posljednje, ali ne i najmanje važno, želimo da crossover svijeća bude crvena svijeća poput ove. Stoga ću ovdje otvoriti trgovinu za prodaju. Naš stop loss bit će postavljen na najnoviju visinu zamaha. A za uzeti profit, postavit ćemo ga na 2,5 puta veći rizik. Pustili smo ovu trgovinu da se odvija i sada ostvarujemo profit. Nadam se da ste u potpunosti razumjeli pravila. Slobodno podijelite svoje povratne informacije o ovoj strategiji u odjeljku s komentarima. Obavezno kliknite gumb, sviđa mi se i pretplatite se na moj kanal.
Hvala što ste pogledali video do kraja. Vidimo se u sljedećem videu.